18. zadatak glasi: koliko iznosi polumjer kugle dobivene pretapanjem metalne kocke brida duljine 5 cm? Ok, kada pretapamo kocku možemo usporediti volumene, pa možemo napisati da nam je V1 jednako V2. Znamo za prvu kocku, za prvi volumen, da imamo brid duljine 5 cm, a volumen je li tako na treću, pa onda to može biti 5 na treću, je jednako i formula volumena 4/3 R na treću pi, gdje ovo sve možemo prvo pomnožiti sa 3, zatim podijeliti sa 4pi i zatim jer imamo R na treću, trebamo R korijenovati, ali pazimo, riječ je o trećem korijenu jer je R na treću. I kada to sve napravimo i uvrstimo u kalkulator, dobijemo da R iznosi 3,1 cm, to jest da je naše rješenje pod C. Idemo na 19. zadatak koji glasi: koja od navedenih tvrdnja vrijedi za realni broj t kojemu je pridružena točka ET istaknuta na slici? Od ponuđenog imamo odnos sinus i kosinusa, ko je veći, ko je manji, i kakav je naš tangens, je li on manji ili veći od nule. Ok, vidimo gdje nam je točka. Kako bi riješili ovaj zadatak, moramo si prikazati na kojoj osi leži što. Kod x leži kosinus od t, a kod y sinus od t. Što se tiče tangensa, on leži ovako. E sada, ovdje je naša točka. Što se tiče tako kosinusa, ona leži na pozitivnoj strani. Što se tiče sinusa, ona leži na negativnoj strani, što očito znači da je naš kosinus veći od sinusa. Znači kosinus je veći od sinusa, to pamtimo. Što se tiče tangensa, ovo mu je ovdje pozitivno, ovo dole mu je negativno. Kada ovaj dio usporedimo, to je negativni dio, što znači da je tangens manji od nule. I sada nam je ostalo pogledati kojemu rješenju odgovaraju naši zaključci. Imamo sinus da je manji od kosinusa i imamo da je tangens manji od nule. To je točno, ali tako odgovara, što znači da je naše rješenje A. Sada ćemo provjeriti ove zadatke. Proći ćemo prvo kako je OpenAI od 4 Minihaj riješio ovaj zadatak. Znači imamo 18. zadatak, koliko iznosi polumjer, imamo 18. i zatim imamo tako njihova rješenja, korake rješavanja i dobijemo rješenje. Što se tiče 19. zadatka, također odgovara našemu rješenju. Kod OpenAI GPT-4o modela možemo vidjeti, znači 18. zadatak, postupak, imamo točno rješenje i ovdje također dobivamo točno rješenje.